kronika Zagrebačke županije. Ja sam Ana Katulić, srdačan pozdrav na početku još jedne kronike Zagrebačke županije. Evo što izdvajamo. Potpisano, zapečaćeno, diže se kredit, počinje dogradnja i uređenje naftalana. Gospodarstvo i obrtništvo u županiji, predstavljeni noviteti, županija u ovoj godini za gospodarstvo izdvaja 40 milijuna kuna. Nagrađeni najbolji županijski sportaši, doznajte tko su laureati. Kronika Zagrebačke županije. Specijalna bolnica Naftalan potpisala je ugovor o kreditnom zaduženju sa Zagrebačkom bankom koji osigurava daljnji razvoj lječilišta. Riječ je o realizaciji druge faze razvojnog projekta Naftalan 2 s unutarnjim i vanjskim bazenima, objasnio je direktor Naftalana Goran Maričić. Nakon što smo definirali naš projekt, nakon što smo za njega dobili građevinsku dozvolu, nakon razgovora sa našim osnivačima, to je Zagrebačka županija, došlo se do odluke da se ide u investiciju vrijednu 35 milijuna plus PDV. Definirali smo okvire, Zagrebačka županija je svojom odlukom na skupštini Zagrebačke županije u proračun za 2017. rezervirala 10 milijuna kuna, a ostatak ćemo pokriti kreditnim zaduženjem. Naftalan je vlastitim sredstvima već započeo gradnju vanjskog bazena, a kreditna sredstva županije bit će utrošena u gradnju tri unutarnja terapijska bazena, bolničke kuhinje i restorana, kongresne dvorane te dvorane za medicinsku gimnastiku. Potpisivanju ugovora o kreditnom zaduženju nazočili su župan Stjepan Kožić te predsjednik županijske skupštine Dražen Bošnjaković. Time ćemo značajno poboljšati uvjete prije svega pacijentima koji će doći ovdje i liječiti se. Mi smo jedna od dvije bolnice u svijetu ovakvog sadržaja i ove kvalitete koje nudimo za liječene psorijaze. Jedna je važna stvar, to isto se zna, da niti jedna zdravstvena ustanova u Zagrebačkoj županiji nije bila u postupku sanacije, upravo zato što osnivači vode itekako brigu. Kronika Zagrebačke županije. U organizaciji Obrtničke komore Zagreb i Zagrebačke županije u Zaprešiću je održan Obrtnički forum. Teme vrlo aktualne. Od trenutnog stanja u obrtništvu predstavljene su i bespovratne potpore Zagrebačke županije za 2017. Samo u ovoj godini županija će za gospodarstvo izdvojiti oko 40 milijuna kuna, kaže župan Stjepan Kožić. Mi jesmo svake godine kroz naš odjel za gospodarstvo osigurali dio sredstava za pomoć našim obrtnicima, ali je tu i kroz odjel za poljoprivredu gdje su obiteljska poljoprivredna gospodarstva i na taj način jesu određene pomoći. I evo, ja se nadam da oni tu našu pomoć osjećaju, da će ta pomoć od strane Zagrebačke županije i dalje biti maksimalno moguća. A upravo je pomoć jedinica lokalne samouprave obrtnicima i poduzetnicima bila okosnica foruma. Tu smo jedni zbog drugih, kazao je predsjednik Udruženja obrtnika Grada Zagreba Antun Trojnar. Svi smo tu ovdje u službi obrtnika kako bi obrtnici što lakše poslovali, odnosno da bi svi imali više koristi. Znači obrtnik mora raditi, ako obrtnik ne radi, onda niko nema koristi od toga. Naravno, nema ni obrtnik. Nikome nije u cilju da se obrti zatvaraju. Obrtništvo je žila kucavica cijele Hrvatske, podsjeća domaćin zaprešički gradonačelnik Željko Turk, koji je iznio konkretne primjere na koji način Zaprešić pomaže svojim obrtnicima. Mi sufinanciramo dio kamata na kredite naših obrtnika zajedno sa županijom i preko poslovnih banaka, a mi kao lokalna samouprava prije svega u kontekstu razvoja komunalne infrastrukture stvaramo pretpostavke, dakle kroz ceste, voda, struje, plin, da bismo napravili korak više. Drugo, gradska uprava je formirala BIZ, informativni bilten, koji naše poduzetnike obavještava i upoznava sa aktualnim trendovima. Na konferenciji su među ostalim najavljeni i novi projekti Obrtničke komore Zagreb, te je najavljen drugi Zagrebački obrtnički sajam koji će se održati 26. i 27. travnja. Županija je za tu namjenu osigurala 100.000 kuna. Kronika Zagrebačke županije. Zaprešić je bio domaćin i konferencije Poslovni uzlet koja je okupila čelnike Zagrebačke, Krapinsko-zagorske i Međimurske županije. Fokus konferencije bio je usmjeren decentralizaciji i razvojnoj ulozi županija, a poruka je jasna. Ustroj države i bez smanjenja broja općina, gradova i županija može biti puno efikasniji, dođe li do decentralizacije. Ja projekt koji se zove Poslovni uzlet je nešto što prije svega treba zahvaliti Poslovnom dnevniku i ljudima koji su prepoznali da se treba ovu
medijsku moć iskoristiti u svrhu gospodarstva, da se okupe prije svega poduzetnike, male i srednje obrtnike i svi oni koji se bave gospodarstvom, da se održe određene radionice, da se educira i da na neki način evo im daju informacije kako što lakše, što bolje primijeniti u svojoj sredini i onda na taj način imati dobru firmu, dobar obrt. Govoreći o gospodarstvu, župan podvlači kako je županija ove godine osigurala bespovratnih 78 milijuna kuna. Osigurala je to za razne subvencije i dotacije poduzetništvu, obrtništvu i obiteljskim poljoprivrednim gospodarstvima. Gospodarstvo se dobro razvija i u Zaprešiću, domaćinu konferencije, kaže njegov čelnik Željko Turk. Pa Zaprešić je svakako mladi i usuđen seći razvijeni grad u hrvatskim okvirima. Prosjek nezaposlenosti 4,5%, najobrazovaniji grad iz Zagrebačke županije, prostor koji je ugodan za život, ali jasno bitan i za razvoj gospodarstva. Upravo razvojem gospodarstva stvaramo preduvjete za bolji standard. U sklopu poslovnog uzleta održano je nekoliko panela i radionica, među njima i razvoj poduzetništva u Zaprešiću, te kako napisati projektni prijedlog i dobiti sredstva iz EU fondova. Zrak, ulazi rasvjetljeni grad. Crni dječaci već su tu, zovu me na obalu. Kroz nas protoče ulice, vojna patrola crni slam, antena hladna od mjeseca. Zvijezdama, kraj uka krčinu Orlins, crveno sunce i ocean, čekamo dan, čekamo dan. Volim slušati radio, volim slušati radio. O, radio. O, radio. Crni dječaci već su tu, zovu me na obalu. Ležim na pjesku u zvijezdama, na uha krči New Orleans, crveno sunce i ocean, čekamo dan, čekamo dan. Volim slušati radio, volim slušati radio. Zagrebačke županije. Povodom obilježavanja Međunarodnog dana civilne zaštite i Dana civilne zaštite Republike Hrvatske, župan Stjepan Kožić primio je predstavnike operativnih snaga civilne zaštite te s njima potpisao ugovore o sufinanciranju. Uoči potpisivanja ugovora, župan je istaknuo važnost operativnih snaga civilne zaštite i zahvalio im. U vas puno vjerujemo, vjerujemo kroz organizaciju u kojoj funkcionirate i djelujete, posebno na razini organizacija svake pojedine ustanove, ali i na razini organizacije civilne zaštite Zagrebačke županije. Ipak, da bi sustav civilne zaštite mogao funkcionirati u skladu s potrebama građana i u nepredvidivim okolnostima, potrebna su određena sredstva, istaknuo je župan. Upravo je zato Zagrebačka županija s institucijama potpisala ugovore o sufinanciranju u iznosu od gotovo 3 milijuna kuna. Pa ja mislim da će to u jednom dijelu pripomoći vašem funkcioniranju, no da li je dosta, o tom uvijek
možemo razgovarati. Predstavnici operativnih snaga civilne zaštite složili su se sa županom da dodijeljena sredstva nisu dostatna. Međutim, u datim okolnostima ne mogu se žaliti. Istaknuo je Stjepan Ptiček, predsjednik vatrogasne zajednice Zagrebačke županije. Jer kad imamo župana, kad imamo skupštinu koja 8 godina, odnosno 10, ne dira financije, odnosno ne skida nam sredstva iz proračuna, nego svaku godinu, ako ne ostaje na istoj razini, to povećava, ako je to i 0,1%, ali to je povećanje, onda možemo biti zadovoljni. Potpisanim ugovorima o sufinanciranju Zagrebačka županija je vatrogasnoj zajednici Zagrebačke županije dodijelila 2 milijuna i 842 tisuće kuna, društvu Crvenog križa 80 tisuća, stanicama Samobor i Zagreb HGSS-a ukupno 50 tisuća, a za program obuke potražnih pasa Hrvatske udruge za obuku potražnih pasa izdvojeno je 20 tisuća kuna. Kronika Zagrebačke županije. Policijska uprava Zagrebačka otvorila je novi centar za prevenciju, i to u Martićevoj ulici na broju 10. Centar je za građane otvoren svaki dan od 9 do 17 sati, a ovdje će se moći educirati i doći sve dobne skupine. Aktivnosti je predstavio voditelj službe prevencije PUZ-a Zdravko Valenta. Imamo više sadržaja. Jedan od sadržaja je tu gdje građani mogu doći i informira se o sigurnosno-tehničkoj zaštiti kad su u pitanju protuprovalni sustavi, video nadzor i mehanička zaštita, dakle protuprovalna vrata, protuprovalne brave i tako dalje. To je ono svakodnevno savjetovanje u cilju zaštite poslovnog prostora, ne znam, stambenog objekta. Ovaj drugi dio koji ćemo imati, to je edukacija ciljanih skupina od predškolske dobi, pa tu ćemo ove bliže vrtiće organizirati posjete, jer imamo tu didaktičke materijale, odnosno tu opremu kroz koju ćemo ih učiti kako sigurno doći od doma do škole i vratiti se sigurno doma. Odnosno tu populaciju senzibiliziramo na kontakt s policijom i učimo ih samozaštitnom ponašanju do onih ciljanih skupina kao što su osobe treće životne dobi, gdje imamo nažalost u zadnje vrijeme i povećan broj prijevara na kućnom pragu. Kronika Zagrebačke županije. Što su
Zagrebačke županije. Evo nas natrag u kronici Zagrebačke županije. Zagrebom će se i ove godine oriti kajkavska popevka. Kajkavci stižu u Lisinski. A doznajte i tko su najbolji županijski sportaši. Ostanite s nama. Kronika Zagrebačke županije. Kako djecu s poteškoćama u razvoju uključiti u obrazovne programe? Tema je to radionice za nastavnike, stručne suradnike i roditelje učenika s teškoćama održana u sklopu EU projekta Prsten potpore u prostorima Udruge Srce u Svetom Ivanu Zelini. Piše o projektu, rekla je voditeljica Ivančica Prugovečki. Kako pripremiti učenika, roditelja i nastavnika da taj već prvi dan škole protekne u jednom dobrom, pozitivnom ozračju i kako krenuti u rad s učenicima s teškoćama u razvoju, socijalizirati ih u sam razred i zajednicu. To je koncept koji Udruga Srce već nekoliko godina provodi u osnovnim školama na području grada Sveti Ivan Zelina. Udruga Srce iz Zeline okuplja djecu s teškoćama u razvoju i njihove obitelji, a potporu projektu dali su i roditelji koji su na radionici iznijeli svoja iskustva. Kronika Zagrebačke županije. Obloke i vrata i srce popevka dohaja baš do. I ove godine kajkavska popevka stiže u Zagreb. U dvoranu Lisinski kajkavci stižu 19. ožujka. Ljudima zapravo iz našeg područja je kaj puno više od riječi, puno više od popevke, od koncerta. Pa smo tako razmišljali da našu priču od ove godine proširimo, da napravimo jedan veliki turističko-gospodarski promotivni projekt koji bi nas stavio puno šire nego što je to koncert, nego što su to kajkavske popevke. Otkriva direktor Radija Kaj, organizator Drago Gradečak. Sve kajkavske županije predstavit će svoju bogatu ponudu, pa će tako svi posjetitelji imati priliku uživati u gastronomskim proizvodima pojedinih županija. Najmlađi će se moći igrati tradicijskim igračkama koje je zaštitio UNESCO, a očekuju vas modne revije i bogat popratni program. Uz kajkavske županije u organizaciju se uključio i grad Zagreb te Zagrebačka županija, a prilika je to da se predstave i županijske robne marke, kaže župan Stjepan Kožić. To je nešto što je prepoznato od Kraljevine Zeline, Jabuke Sunčane, Sir Dragec, Samborska salama i još neke druge. To je ono što nosi evo oznaku Zagrebačke županije, to je ono čime se diče naša obiteljska poljoprivredna gospodarstva, to je ono što u jednom dijelu povećava i gospodarstvo kroz evo njihovu djelatnost. U dosadašnjih 12 godina otkako kajkavci posjećuju Zagreb, na pozornici se izmijenilo oko 2000 izvođača iz kajkavske regije, a podržalo ih je više od 50.000 posjetitelja. Kronika Zagrebačke županije. Proglašeni su najbolji sportaši Zagrebačke županije za 2016. To su paraolimpijac Velimir Šandor, član atletskog kluba osoba s invaliditetom Uspon iz Velike Gorice i karatistica Ana Lenard, članica karate kluba Samobor. Šandor je i osvajač brončane medalje u bacanju diska na paraolimpijskim igrama u Riju. Mogu reći da sam sad stvarno jedan pravi profesionalac koji se tiče sporta. Znači to je svakodnevno treniranje po više sati bez praktički pauza, nekada dva puta dnevno. Ne mogu reći da to odricanje, to je način života. Karatistica Ana Lenart također niže zapažene rezultate. Na europskom prvenstvu u Montpellieru pojedinačno je bila treće plasirana, a ekipno druga. Svaki put stvarno puno znači, jer to je dokaz meni, treneru i klubu da stvarno dobro radimo i da nije da se dogodilo slučajno, nego stvarno da ovo taj rad i trud se ipak cijeni i naravno svakom sportašu priznanje ova nagrada puno znači, pa tako i meni. Priznanje za najbolju sportsku momčad primili su kuglači Zaprešića te šahistice Poleta iz Buševca. Najbolja sportašica s invaliditetom je Mirjana Lučić, članica stolnoteniskog kluba osoba s invaliditetom Uspon iz Velike Gorice, dok je najbolji sportski kolektiv stolnoteniski klub osoba s invaliditetom Samobor i Sveta Nedjelja. Nagrada za životno djelo uručena je dugogodišnjem sportskom djelatniku iz Jastrebarskog Mladenu Čopu. Svega pomalo bile u ovih proteklih godina, a najviše sam se redovao onom športskom dijelu. Kao mladić kad sam nastupao za klubove, uporedo nogomet, rukomet. Izbor najboljih sportaša održan je u Ivanić gradu u organizaciji zajednice sportskih udruga i saveza Zagrebačke županije, a priznanja najboljima uručio je među ostalima i župan Stjepan Kožić. Činimo
maksimum, da budemo potpora, da se ti evo, rezultati i takve dogode. A to znači da, kažu, u županiji ima preko 25.000 aktivnih sportaša, da ima preko 600 registriranih klubova, da ima oko 1500 što trenera, sudaca, delegata i da je to jedna velika vojska koja evo, funkcionira, ja bih rekao, jako organizirano i dobro. Čestitke svima uz puno sreće na nadolazećim natjecanjima. Kronika Zagrebačke županije. I to bi bilo sve za danas. U pripremi vijesti i priloga sudjelovala je Ivana Matešić i Azra Ajaš. Emisiju je uredila i vodila Ana Katulić, a tonski realizirao Saša Frković. Emisija je realizirana u suradnji sa Zagrebačkom županijom. Do idućeg tjedna, srdačan pozdrav. Dugo Selo, Ivanić Grad, Jastrebarsko, Samobor, Sveta Nedelja, Sveti Ivan Zelina, Velika Gorica, Vrbovec i Zaprešić. Kronika Zagrebačke županije.